apsolutna bedastoća, HSS nema niti jedan auto, odnosno ima dva stara auta koja su sitnije vrijednosti i ima službeni auto koji nije u vlasništvu stranke nego leasing, radi se da o BMW-u, ali ne o petici nego o trojci, to je stari auto, ne dakle rabljeni, a ne novi, da bi HSS kupio auto u ovoj situaciji jednostavno nemoguće. Podsjetit ću da sam kao predsjednik stranke, kad sam izabran 2016. zatekao 6,5 milijuna kuna dugova koji su međuvremenu sanirani, zahvaljujući 5 mandata, među kojima je bio i mandat Željka Lenarta 2016. godine, koji nam je koalicijski sporazum osigurao tadašnji predsjednik SDP-a Zoran Milanović. Očito da ankete koje izlaze u javnost nisu baš posve točne, da je HSS toliko nebitna stranka koliko neki žele to prikazati i ne bi se događale ovakve stvari. Uostalom, vidjeli ste generala Sačića kako je radosno čestitao svojim budućim kolegama, tako da mislim da će to biti buduće kolege. Što se tiče izbora, ovaj dio HSS-a ide prema desnici, to je jasno. Jasno je, nisu jasni do kraja motivi, ali kažem, vidjet ćemo vrlo brzo. HSS ima ne obiteljsko srebro, nego obiteljsko zlato. HSS je stranka koja je stara 120 godina, iako je rejting daleko od onoga što bi ja htio, obzirom na situaciju pred izbora, gdje će se doista nakon izbora gledati svaki mandat će biti bitan, borba za HSS traje, dakle, taj HSS koliko god će nekome donijeti, drugome će oduzeti. I naravna stvar da prije svega HDZ koji je u nezavidnoj situaciji jer nema nikakav koalicijski potencijal osim Domovinskog pokreta i u suradnji sa Domovinskim pokretom želi cijelo vrijeme, sad je to dakle kulminacija svega što se događa još tamo od Marijane Petir od onih vila 2016. godine, da se mene osobno makne i da se postavi na mjesto predsjednika HSS-a marioneta HDZ-a kao što je to bilo u prošlosti. To se nije dogodilo, to se neće dogoditi jer velika većina članstva i delegata i organizacija HSS-a u državi podržava mene i aktualno vodstvo, tako da ovo za HSS neće biti nikakav udarac, nego olakšanje jer su oni, upravo ti ljudi na svim sjednicama tijela, bili manjina, ali su radili dugačkim i nekonstruktivnim raspravama nemir, pa su nam predsjedništvo umjesto 2-3 sata trajala po 7-8 sati. Sad to više neće biti slučaj i na taj način je to nama koji vodimo HSS i meni osobno značajno olakšeno. Nije bilo nikakvih pregovora, dakle, uopće nikakvih pregovora. Vi se svi sjećate nikakvih razgovora, dakle, osim, što znači neformalno, popijete s nekim kavu, ali nisam ja taj koji pijem kave tu u saborskom kafiću, nego je to Željko Lenarta. Dobro, konkretnije, jesu li na hodnicima pitali, jesu li zainteresirani za potencijalnu suradnju s vama? Prije, ono što je prava istina, prije otprilike 2 godine, što sam ja izašao sa idejom i kroz medije, to nije nikakva tajna, da se bi trebale sve stranke od krajnje ljevice do krajnje desnice ujediniti zajedno, zaboraviti ideološke podjele, da se pobjedi HDZ. Prvi koji su to odbili, dakle, ja sam naravno razgovarao što mislite o toj ideji i sa gospodinom Penavom, čak i gospodin Penava rekao da mu se jako sviđa ideja, ali onda je išao na konzultacije kod pravog vlasnika Domovinskog pokreta i cijelog niza medija koji ta organizacija ima, a to je gospodin Radić, i nakon toga je išla priča, Beljak nam se nudio. Dakle, to je daleko od bilo kakve istine. Ako se nekoga pita, čujte, se može razgovarati o nekoj zajedničkoj ideji koja ne bi uključivala samo dvije stranke, nego puno stranaka, to onda ne mogu smatrati, niti jesu bilo kakvi pregovori. Ponovit ću, što se tiče socijaldemokrata, mi jesmo potpisali načelni sporazum koji ima određene uvjete. Jedan od uvjeta, između ostalog, je bio da se do nove godine odredi zajednički kandidat za premijera. Socijaldemokrati su na taj uvjet pristali, to stoji u našem sporazumu. To stoji inače u sporazumu na inicijativu upravo Željka Lenarta koji je tražio da se na taj način ogradimo. Nakon nove godine ja sam gospodina Vidovića nekoliko puta upozoravao da nije ispunjen osnovni, odnosno jedan od uvjeta tog sporazuma i da će taj sporazum kao takav, ako se to ne dogodi, postati nevažeći, odnosno biti izvan snage. Nakon što se gospodin Vidović oglušio, meni je žao mojih kolega kojih imam jako puno u toj stranci, sporazum je samim time nevažeći, zna se što se dogodilo poslije,
gospodin Grbin je rekao hajmo svi iz glave skupa, mi smo to naravno prihvatili, ne samo mi, nego i brojne druge stranke koje su na očigled nespojive, ali shvaćaju da je zajednički interes, zajednički nastup na izborima u bilo kojoj kombinaciji. Jeste li sad jedno prvi mandat ili ovlaštenje tijela stranke za razgovore? Ja kao predsjednik stranke zastupam stranku u svim razgovorima, pregovorima koji nisu službeni. Službene odluke donose stranačka tijela. Prema tome, nikakvih službenih ponuda, konkretnih dogovora nije bilo, bit će ih uskoro, to sam siguran, dakle to mora biti. Kada dođe prijedlog bilo kakve opcije u kojoj će biti HSS, to onda ide na stranačka tijela. U pregovaračkom timu smo bili gospodin Lenart i ja, kao što je logično jer smo oboje u Saboru, vrlo je teško u ovoj situaciji imenovati bilo, u ostalom to je potvrdilo i predsjedništvo. Gospodin Lenart je bio taj koji je bio prvi za sporazum sa socijaldemokratima, samo jedna crtica, dakle iz sada već povijesti, nakon što je puno puta razgovarano od strane gospodina Vukasa, Bernardića i tako dalje, ja sam im rekao, gospodo, pokušajte dogovoriti sa Željkom Lenartom, ako se on složi, pošto smo dvojica u Saboru, onda ću se složiti i ja, ne mogu ja sam pregovarati. U tom smislu, Željko Lenart je pregovarao sa socijaldemokratima, ja sam mu rekao što god dogovoriš, dogovorili smo, smatri da smo dogovorili zajedno. I dogovorili smo. A raskinite tom načinom sporazuma, jeste odlučili sami? Nema, dakle, ako imate sporazum koji ima uvjet da se do tog i tog datuma ispune određene stvari koje mi tražimo, a ne ispune se, onda piše dole na kraju, ako se sve to kao u svakom ugovoru sporazumu, ukoliko se uvjeti ne ispune, sporazum je nevažeći, dakle on je izvan snage. Koalicija na ljevici, je li ta odluka prošla stranačka tijela? Nema koalicije na ljevici, dakle ima načelni dogovor, ovih dana će se obaviti razgovori, ići će se prema konkretizaciji određenih stvari po izbornim jedinicama, po mjestama na listi. Znači u javnosti zajedno, dakle stranke od ljevice do centra i rekli da imate koaliciju. Jeste li prije nego što smo izašli apsolutno iznazivao sam sve, rekao sam idem u tom smjeru i to je to. Jedino je problem što se Željko Lenart nije javljao na telefon. Niti jučer. On mene, dakle, danas optužuje da sam otkazao predsjednicu. Dakle, on je bez mog znanja sazvao preskonferenciju u ime kluba HSS-a i Radničke fronte, pazite, mislim. I onda, što bih ja trebao reći, zvao sam ga, nije se javio, naravno da smo to otkazali, rekli ima pravo kao saborski zastupnik napraviti preskonferenciju, ali ne može govoriti u ime kluba. I još Radničke fronte, dakle stranke koja je s nama u klubu, a nema apsolutno nikakve veze sa našim unutarstranačkim stvarima. Ostali gospodin Kovač u vašem klubu? Apsolutno da. To je teško pitanje, jer ja sam poznat kao osoba koja ne želi nikome biti dužna i nikome ne vraćati dugove. HSS, za razliku od onoga što je danas rečeno, ima legalno ušteđenu određenu svotu novaca na svom stranačkom računu i nadamo se da će nam to biti dosta i da neki donatori neće biti potrebni. Nisu nam bili potrebni ni prošli ni pretprošli put. Ponavljam, upravo zbog razloga, jer svatko onaj tko da bilo kojoj stranci neku količinu novaca, to traži natrag. Krešo Beljak, odnosno ja, nikad nikome nisam bio dužan. Zbog toga me vrlo vjerojatno i napadaju, jer me ne mogu s ničim kupiti. Ne mogu, dakle, na nijedan način utjecati na mene. Dok sam bio gradonačelnik, svake godine mi po 6 mjeseci bila državna revizija tražila dlaku u jajetu kako bi našli bilo što s čime bi me eventualno mogli držati, da se ne izrazim ružno, znate za što, nikad nisu našli, a da je to tako, dakle da je cijelo vrijeme vršen pritisak na mene kao apsolutno nezavisnu osobu u hrvatskoj politici, dakle iza kojeg nikad niko nije stajao od tih moćnika koji stoje iza velike većine političara, dokaz je taj što u Samoboru, evo sad 3. godinu, uopće nema državne revizije, dakle sad ih više ne zanima poslovanje grada koji ima status velikog grada, dok je u moje vrijeme i jako, jako zanimalo, ali na njihovu žalost, a na moju sreću nikad nisu našli ništa, ostaju im priče o autoradijima što stalno recikliraju i ponavljaju, što mene osobno jako veseli jer nemaju apsolutno o meni ništa drugo.